prije 3 sezone smo imali Sistivu prvu u pokusu. Pokazalo se poprilično dobro, dala je nekakve dobre svoje rezultate. Daje nam nekakvu sigurnost da u proljeće možemo odlučiti da li ćemo ići u tretiranje ili nećemo ići u tretiranje. Automatski možemo se na neki način osigurati sa tom Sistivom. Znači, stvar je u tome da smo zamijetili da je ujednačenije nicanje u jesen i samim tim nam u tu nekakvu fazu mirovanja pšenica nam je ulazila puno zdravija, puno jača i u proljeće je automatski prije ranije krenula i u konačnici nam se to pokazalo kao veći prinos i automatski nas smanjuje količinu bolesti, a nama je bitno da sa što manje mikotoksina proizvodimo hranu jer proizvodimo prvenstveno sirovinu za dječju hranu. BASF. We create chemistry.